svoje bodove u HNL-u, ovaj puta protiv Hajduka. U nedjelju 3. travnja s početkom u 19 sati i 30 minuta na našem stadionu. Zadovoljstvo je pozdraviti šefa stručnog stožera Nenada Bjelicu i jednog od naših zasigurno najpouzdanijih prvotimaca i hrvatskog reprezentativca Ivicu Ivušića. Riječ ću prepustiti. Od utorka, prethodni tjedan smo radili isto od utorka do petka, u petak odigrali jednu prijateljsku utakmicu s Cibalijom, koje smo dali šansu svim igračima, trenirali sa nižim intenzitetom. Od utorka kad smo se ponovo okupili, smo opet podigli intenzitet treninga. I evo, mislim da smo spremni za utakmicu. Nažalost, povratak reprezentativaca je polovično uspješan bio, jer ja nam se vratio zdrav, Mile nažalost nije, znači igrači koji će uskočiti umjesto njega, isto tako odraditi kvalitetne utakmice. Nadamo se dobre utakmice, naravno ne idu, podršci veliko je naših navijača i naravno bolje. Ovo je veći pritisak, mi imamo pritisak od prvog dana kad sam ja tu došao i imat ćemo ga do zadnjeg dana. Tako da, normalno kad igrate sa direktnim rivalom za borbi za vrh, da vam pobjeda puno donosi, sve ćemo učiniti da dođemo do nje. Pritisak, možda medija, možda navijača, mi pokušavamo skinuti taj pritisak ovaj tjedan, imamo dobru atmosferu u treningu. Nismo previše pričali utakmicu, pripremamo se za utakmicu kao za svaku drugu i probat ćemo utakmice dati svoj maksimum. Onda ćemo vidjeti kako će utakmica napraviti da vrši kao je spremni smo, a ne razmišljamo bilo. Razmišljamo o tom pritisku i kažem, ne dajemo utakmici veću važnost nego utakmici protiv Gorice ili protiv Gorice. Sigurno je to opcija, imamo na raspolaganju tri stopera i Vralića, Lončara i Čeberka i sigurno to može biti opcija za ovu utakmicu, ali sačekajte to na nedjelju, ćemo dobiti prvih 11 pa onda procijeniti kako ćete gledati teren. Onda čekati da vidimo na trenu kako propadne ljudi. Da. Idemo dalje. Ja se osjećam odlično, uglavnom nije mi danja nikad bio veća šteta, hvala Bogu. Nažalost, Mili je. Nažalost, neće biti spreman za ovu utakmicu protiv Hajduka i sigurno da neće nam nedostajati, znamo svi koliko on donosi našoj ekipi, znamo svi da i karakterno i igrački kako nam kvalitetu donosi, ali opet siguran sam da će on ga zamijeniti onaj koji treba i to je nešto. Ja cijelo vrijeme, prošli tjedan, ovaj tjedan, utakmice si voli moga zabio gol, bio dobra drugo vrijeme, tako da sigurno da kad igraš protiv kluba u kojem si proveo svoje djetinjstvo i veliku većinu svog vremena i svoje karijere, da poseban osjećaj za njega, za Nejašmića, tako da ne razgovaram ništa specijalno. Vjerojatno će biti motiviran, nadam se da će biti motiviran da pobjedi zbog Osijeka, ne da bi se revanširao nekome zbog nečega, jednostavno u tom pravcu ni ne pričamo s našim igračima knuti, međutim, ja ne bih minorizirao ulogu Sahitija ili Krovinovića u njihovoj ofanzivnoj kvaliteti koja je stvarno u zadnjoj utakmici protiv Lokomotive. Mislim da je Sahiti bio najbolji igrač na terenu, Krovinović je zabio sjajan gol, tako da oni imaju puno kvalitete u svojim redovima i nećemo se samo fokusirati na Kalinića ili Vaju. Naravno da je zadatak njih bolicu spriječiti da budu kvalitetni ko što su bili u zadnjoj utakmici, ali imamo dovoljno kvalitete za ostavljeno bilo kao igrača u ligi, ali mislim da mi isto imamo dobro ofanzivnu kvalitetu, mislim da je Dinamo Vošić u Petkoviću ima kvalitetne igrače, pa je Rijeka u Muriću, Drmiću, da to su sve onako igrače koji su prilično slične kvalitete, ali ova dva su izuzetno dobro. Svaku utakmicu maksimalno kvalitetno, rekao bih i u te tri utakmice koje smo ne riješili, da smo bili bliži pobjedi, tako da igramo uvijek protiv svakog protivnika na pobjedu i tako ćemo igrati u nedjelju. Ali statistike su za vas novinare, to onako, važno je ono što će se događati 90 minuta na terenu,
sad u nedjelju i malo znači ono što se događalo zadnjih šest utakmica. To više ne vrijedi, to je zaboravljeno davno i nećete vi o tome pisati nakon ove utakmice, nećete samo komentirati ovu utakmicu. Tako da nadamo se pobjedi, nadamo se da će ta statistika se još poboljšati, da ćemo nastaviti sa pozitivnim mjerama.